Dobro večer, dragi gledatelji. dobrodošli u prvu jubilarnu emisiju Populist. S nama je večeras jedan poseban gost, mogu reći, koji je meni osobno učinio veliku čast da dođe u prvu emisiju i samim time nam da nekakav određeni kredibilitet. Stoga neću duljiti, evo pozdravimo odmah studiju s nama Nenada Bjelic. Nenad, dobro večer. Dobro večer, hvala tebi na pozivu. Isto mi je velika čast biti prvim gostom. Hvala ti, lijepo. Možemo odmah skratiti ovu lažnu neko persiranje i, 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 i preći na ti bolje na ti, bolje na ti. Damo se predugo da bi bili na vi. Super. Možemo odmah krenuti sa, sa pitanjima. Ja ti se odmah ispričam. Ne znam kako će ovo izgledati, ovo mi je prvi put, tako da molim vas, gledatelje, ovaj, te, evo, za malo, za, da mi malo pogledate kroz prste. Ne, no, ja sam deset dana u Zagrebu nekom poslom uz ovo. Ti si sad već dosta dugo. Kako se snalaziš? Pa meni je lijepo u Zagrebu, stvarno, od prvog dana. Evo sad je već 21. mjesec kako sam tu. E, neovisno o tome što su rezultati stvarno bili dobri ovo vrijeme, ljudi su me jako dobro prihvatili i ovo vrijeme e, e, koje provodim tu mi je stvarno, stvarno maksimalno kvalitetno i mogu samo u superlativima govoriti o svemu onome što se događa tu. I dalje se voziš Klagenfurt Zagreb? Pa vozim se puno, moja obitelj se vozi, vozim se i ja uvijek kad imam jedan dan slobodno, odem do obitelji, meni je moja obitelj vrlo važna. E, vjerojatno i ovi rezultati s Dinamom su takvi kakvi jesu zato što sam puno sa svojom obitelji i, i bio sam i u drugim klubovima i u drugim državama Poljska Italija sam bio puno dalje, pa onda nakon godine dana već dođe do određenog zasičenja koji, do kojeg ovdje nije došlo, jer smo stvarno puno zajedno. Tako da ili sam tamo ili dođu oni tu i evo i sad su kod mene, tako da jako sam sretan. Vjerujem, sinove poznam i ja, nisu nogometaši. Igrali su ono do dvadeset ovaj, stariji luka do 20. godine igrao u, u Austriji Klagenfurt i onda se odlučio za školu, manje isto trenirao do prije dvije godine, sad više ne igraju, nogomet, tuču školu, jezike i tako dobri dečki, kulturni, pristojni uče školu i imali su podršku svemu, svemu što se tiče Nogometa kod mene i isto trenutka kad su odlučili da više ne igraju nogomet su isto imali tu podršku tako da šta god budu htjeli raditi u životu imaš će tatinu podršku. I dakle. maminu mamin, naravno. Tako je. Kad smo već evo kod obitelji, sam si gospođu spomenuo daj neku tajnu dugogodišnjeg braka, skladnog, uspješnog, s obzirom da imaš jednu takvu karijeru. Vjerujem da nije lako. Po nije lako, ali puno poštovanja, puno strpljenja, puno odricanja od strane supruge i mene i djece na kraju krajeva. Kao što sam rekao, nije lako biti na 11 sati autom u Poljskoj. Obitelj ti dolazi jednom mjesečno, pa onda putuju cijeli dan. Uvijek, uvijek strijepiš dok su na putu. Isto tako je bilo i u Speci. Sam bio na 5, 5,5, 5, 6 sati. U Lustenau isto na 5, 6 sati. Tako da vrlo je teško, to se skupa, ali kažem ako postoji ljubav između dvije osobe i osim toga puno poštovanje i respekta onda se mogu sve te situacije ovaj, podnijeti na neki način i naravno uz, uz djecu kakvu imamo stvarno se puno lakše. Odlično. Tako je slažem se u potpunosti. Ajmo se malo vratiti u, u, u prošlost, sad već za tebe, ne, ne mogu otprilike odrediti koliko imaš godina, još uvijek izgledaš praktički koliko smo igrali zajedno. 48. 48. Ajmo se vratiti dobrih 38 godina unazad. <laughs> ovaj, na početak bavljenja je u Osijeku. Kako je tvoja nogometna mladost izgledala? Pa, igranje, igranje u Osijeku od desete godine. E, na prvi trening me mama dovela. I ovaj, od onda je sve krenulo nk Osijeku, ali znaš kako je to u tim kategorijama bude na treningu 60 djece i... Nekoliko e, generacija. Da, i onda na treningu dotakneš tri lopte, e, jer nas je puno, e, ali živio sam pored gradskog vrta i onda mi je najprirodnije to bilo da treniram u NK Osijeku i tamo sam ostao do kraja, ovaj, dok nisam otišao iz NK Osijeka, ali mislim da sam jako puno naučio na betonu, na ulici, na, na igralištu, iza zgrade. E, tu smo se skupljali Igor Citanović od naj, najpoznatijih. Ovaj, e, igrali 3 na 3, 4 na 4 na betonu na košarkaškom igralištu. i Tu sam naučio, ja bih rekao, sve one tajne e, malog nogometa koje smo onda na, u velikom nogometu isto koristili. Tako je, to su još neke priče koje su čak bliske i meni, jer i mi smo na taj način odrastali. Međutim, ove nove generacije mislim da nemaju pojma kako je bilo odrastati uz loptu svaki dan, jel tako i na betonu, iza zgrade, što kažeš. Na da, onda znaš, bila bitka ko će igrati. Ako imaš loptu, igraš. U igra sa starijima, taj je već ozbiljan, o, ozbiljan potencijal. Taj je ozbiljan potencijal, ali kažem, ako si imao loptu, sigurno si igrao. Tako taj koji donese na ulicu loptu, taj igra, e onda ovi drugi koji igraju moraju biti dovoljno dobri da ih se izabere. Tako da ja sam igrao uvijek. A imao sam samo jednu loptu u životu i tu loptu sam nakon mjesec dana izgubio. <laughs> I to je jedna tužna priča, onako kad ja nešto svoje djeci hoću ih uplašiti, onako sad ću ja vam tužnu priču o lopti ispričat. Jedna jedina lopta koju sam imao u karijeri. Ali kažem, uvijek sam igrao na tom igralištu jer bio sam dovoljno dobar da me izaberu. Dokaz vrijednosti. Da. Ajmo malo dalje. E, Snap-on je 22. odlazak u Španjolsku. Da li je bilo prerano, da li je bilo kasno, e da li je bilo taman? Da, morao sam otići. Pre rano, definitivno pre ja. rano. Ma definitivno prerano, jer nisam bio zreo ni kao igrač, ni kao osoba. Ne možeš biti nakon 20 i, Mislim da sam odigrao 25 ili 26 utakmica za Osijek uh, u hnl u Pa ne možeš biti spreman za primjeru divisijon. Međutim, potreba kluba je bila takva da je trebalo nekog prodati. Ja sam bio na tržištu uz Špehara, onako najcjenjeniji igrač. Ipak na kraju sam ja uspio napraviti transfer i Um, s tim novcima u gradu koji je ovaj, rat je bio završio i bila je velika neimaština i u klubu i u gradu i onda s tim novcima se puno toga neke su se rupe pozatvarale i ovaj, na neki način klub je neko vrijeme živio od toga novca, ali definitivno prerano. Ja sam otišao u Španjansku dvije godine nisam igrao. Tako da nisam bio još spreman, ali sve je to neka škola iz koje izađeš jači, naučiš puno toga i mene stvarno te prve dvije godine u Albasete u koje sam proveo ne igrajući, sam jako puno naučio, naučio se strpljenju, naučio se radu, momčatskom duhu, tako mnogim stvarima koje, su, koje mi danas isto u ovoj karijeri pomažu, trenska. Dakle, Albasete možda nije najdraži iz španjolske epizode. Koji je najdraži? Ma je albasete, ali prve dvije nisam igrao. Onda sam treću, četvrtu igrao sve. Znači to te lansiralo. Do... Da. Benito Floro je... Ovaj... Ja sam ti bio... <clears throat> ja sam ti bio već uh, raskinio ugovor sa Albasetom uh, jedne subote i u ponedjeljak sam trebao ići potpisati raskit tog ugovora. I znači između subote i ponedjeljka u nedjelju igralo se prvo kolo i Albaset igrao sa Seltom kod kuće. Ja sam to već nisam bio na utakmici, nego sam otišao kod prijatelja da razdužim stvari. Odnio sam im sve iz uh, hladnjaka, sve stvari, ono sve što mi nije trebalo i rekao ponedjeljak idem potpisat raske dugovora i vraćam se kući. I gledam navečer u nedjelju gledam onaj sportski, neku sportsku emisiju, izvještaj iz Španjolske lige, kaže vanredna vijest iz Albaceta, Luis Suarez podnio ostavku. Nakon prvog kola trener Albaceta, podnio ostavku. I zovem kuć moje, kažem, pa valjda se neće ništa promijeniti, već je i njima dosta, bilo dvije godine bez igranja, znaš. I ovaj, ja kažem, valjda neće. I ja u ponedjeljak u klub, i kažu oni meni sad moraš čekat dok, dok ne dođe novi trener I u srijedu je došao novi trener on mi je rekao znam sve da imaš raskinut ugovor dogovor ona, ali ajmo probati, ajmo vidjet da li možemo da li će se, ću se ja tebi sviđati i meni sviđati i da li ćemo ovaj, moći uspostaviti neku suradnju i evo ostao sam onda još dvije godine u albasetu postao najbolji igrač albaseta tada ostvario rekordan transfer da. još uvijek mislim da nijedan stranac nije ostvario transfer koji sam ja ostvario igrajući za Albacete. Ovaj, tako da mi te dvije godine predivno bilo i onda se tome me lansiralo u Betis koji je bio tada u vrhu španjolskog nogometa. Ajmo malo onom pamaznom golu na, na Nou Kampu. Da. <laughs> da, Barcelonu smo pobijedili, To je bilo predzadnje kolo. E, predzadnje kolo i mi pobjeđujemo Barcelonu s mojim golom 1-0 na Nou Kampu. To je bila zadnja utakmica Ronalda Kumana za Barcelonu na Nou Kampu. I ovaj... I stvarno, ono, doček u Albacete u Vrhunski, sjećam se da ja smo avionom se vratili, sletili, dočekali nas navijači. E, praktički nam je ta, je ta pobjeda donijela opstanak. Samo nam je u zadnjem kolu trebao još bod protiv Deportiva, koji je bio, ono, neopterećeno igrao da, tu utakmicu. I ovaj, naravno da su nas svi veličali, mene osobno zbog gola. I još dan danas pamte taj gol, jer nikad Albacete nije ni prije ni poslije pobjedio u Barcelonu. I ovaj, igramo zadnje kolo sa Deportivom. I izgubimo 7 ili 8-2 kod kuće. Gusti. Znači oni su, znači Deportivo, ja mislim da su imali premiju, nisu igrali ni, ni za šta im ništa nije bilo. Međutim, bilo je četiri, četiri kluba koji su se borili s nama da ne ispadnu. su imali premiju od sva četiri kluba. I to je nešto legalno u Španjolskoj da se da premija trećem za pobjedu. Tako da su oni bili premirani do ušiju i 7 nas ili 8-2 kod kuće nas pobjede. Istjerno nam je bio igračac sudac drugo polovrijeme i tu su nas baš nabili. I onda ovo, smo igrali e, promociju za opstanak u ligi i tu smo promociju isto tragikomično izgubili. Pobjedimo prvu utakmicu u gostima 2 protiv Salamanke i kod kuće izgubimo 2-0 i u produžecima nam daju još tri gola i ispadnemo iz lige. Tako da dosta je bila ovaj, onako gora kokus tog gola Jasne. na kraju, ali sve je meni u karijeri. Mogu reći da mi je to onako najznačajniji gol koji sam zabio i onako najzvučniji gol što se kaže. Ovaj, najval... I ako je bilo važnije golova i za Osijek i za neke druge klubove gdje sam igrao, ali u Španjolskoj je to onako najviše odjeknilo. Ajmo onda na taj Osijek, kad si ga već spomenio, nakon španjolske epizode povratak u Osijek, koliko si godina imao? Nepunih 29. Nepunih 29, ne 29 godina, da. da, da Član da. si jedne od, pa ne jedne od, ja mislim da mogu reći, i ja sam kao klinjo bio navijač kluba našeg, ovaj, najobožavanije generacije u, u, u novijoj povijesti NK Osijeka. Kako je to bilo? Kakva je to slačionica bila? Da, nemoguća slačionica. To je bila jedna vrlo iskusna, Slačionica sa Ergovićem, Beljanom, Beširavićem, e, Grnjom, Vujicom, e, Neretljakom, e, Turkovićem, Mituom, Bubalom u prvoj da. sezoni. Onako stvarno... E, I i Balić, e, Malovan, stvarno i karakter i kvaliteta, iskustvo. Mm -hmm. e, tako da je bilo, bilo mi jako lijepo i ta godina u Osijeku, 2000. Ta godina, to mi je možda onako najbolja sezona u, u karijeri, kad sam najbolje igrao i kad sam najviše dao. Na kraju te sezone sam bio i proglašen Hrvatskim nogometašem godine. godine. To mi je i najveća nagrada nogometna, iako igranje za reprezentaciju isto tako, međutim onako u konkurenciji Bokšića, Šukera, Bobana, Brače Kovač, uh, Prosinečko koji su još tada igrali, dobiti nagradu igrajući za Osijek, je nešto najviše što možeš ovaj, na, neki, na, planu nek, nekih individualnih nagrada osvojiti. Tako da, stvarno je to bila lijepa sezona, onda ona, ona, ona je europska jesen gdje smo stvarno dobro igrali. Igrali smo i u HNL-u, mislim da smo sedam bodova bili ispred drugog. Na polusezoni. Na polusezoni i onda je došlo do transfera u Kaiserslauteren koji je opet bio neminovan jer je opet bila ne, neimaština, nemoguća neimaština u klubu. Mislim da po četiri, pet mjeseci nismo ništa bili dobili jednostavno svi su htjeli da neko ode. Da neko ode, da se neko proda, da bi se nešto dobilo. Tako da ostvario sam transfer u Kaiserslautern. Time, time je ta bajka završila za mene, a i za Osijek jer na kraju Osijek završio treći. Okay. I, I, od Europe isto izgubili smo dosta tragi, komično bi rekao od Slavije iz Praga. Nakon pobjede kod kuće 2-0, tamo smo imali rezultat 3-1 do 90. minute i onda ispali sa 5 -1. Kad povučimo paralelu nekako tog razdoblja s ovim danas, ti si napravio praktički transfer života, tako, u 31. godini u Kajzerslautern, kad pričam u smislu financija. Misliš li da, li da je tako nešto moguće danas u nogometu s 31. godinom se probiti u Ligu Petice? Pa moguće je, da. 30 sam, 30 godina imao kad sam otišao. Pa ja kad sam se vraćao u Osijek, ja, ja sam, vjerovao da ću još napraviti jedan transfer. Čak sam i u svoj ugovor to stavio neku odštetnu klauzulu koja bi mi omogućila odlazak. I ono, kad sam im rekao odštetnu klauzulu, oni su trljali su rukama i rekli su može, super, ok, prihvaćamo to. Tada je bio Anton Ovalić, on me doveo, vratio me u Osijek. I o, na kraju ta odštetna klauzula nakon te godine u Osijek uopće nije bila nikakav proda, problem za platiti uh -huh. Jer sam stvarno dobro igrao i pa mislim da je moguće to ostvariti dan danas. Nisu, nije to bio transfer koji se ostvaraju danas, ali za jednog igrača sa 30 godina lijep transfer, lijepi novci opet Osijek i naravno meni još jedna šansa u karijeri da igram na vrhunskom nivou koji je Njemačka Bundesliga, stvarno e, puni stadioni, infrastruktura vrhunska, e, stvarno mi je bilo lijepo tri po godine tamo. Tamo si upoznao jednog od najdražih, možemo reći, trenera u karijeri, od kojeg si mi nekoliko puta rekao da si kopirao i nekoliko treninga. No. Njegovih, daj malo tu priču, o kom se radi i cijeli taj odnos. Pa Erik Gerec, Erik Gerec, on, on me nije doveo u Kajzoslautern, nego Andi Breme. Međutim, nakon godinu i po uh, je bio smijenjen Andi Breme i došao Erik Gerec, belgijanac koji je igrao za belgijsku reprezentaciju, a kao trener se najviše razvio u PSV Eindhovenu gdje je on bio trener. I ovaj, on je bio onako vrlo otvoren tip, meni se sviđao i kao osoba, sviđao mi se kao trener, trenerzi su mu bili vrlo raznovrstni, svi sa, sve sa loptom, onako nizozemska škola nogometa, ali prije svega mi se vodi, sviđao način njegovog vođenja treninga, kako je on živio u svakom treningu sa momčadi, kako je on vodio te treninge, ne tip ima trenera koji stoji sa strane, ne kažu riječ, a on je bio aktivan, ritam treninga je bio vrlo visok i to sam ja na neki način od njega pokupio i mislim da je moj, moj trening da i dan danas e, ide u tom pravcu, isto tako puno vježbi od njega sam o, e, pokupio iako nije on prvi trener od kojeg sam e, pisao. Ja sam već to počeo 23-24 dvadeset četiri godine pisati rec on je... onda vidio da, ma, treneru... ma, ma, sigurno sto posto sto posto sam to to sam to sam kao što sam imao jasan cilj da bude da ću biti nogometaš nikad nisam ni pomislio da ću biti vatrogasac ili da. policajac da. niti kad sam bio sam odličan učenik u školi znači bez mature sam završio školu a nisam ni pomislio se upisati na fakultet znači išao sam na prijemni molio sam boga da, me, da se ne upišem jedini mi je cilj bio biti nogometaš i zaigrat za osijek i to je meni kroz glavu samo mi je to bilo u glavi i to sam ostvario. Isto tako, tijekom karijere, već 23-24 godine, me počeo zanimati taj posao, trenerski posao. Već sam počeo u Španjolskoj kidati iz novina tamo neke trenerske ideje, filozofiju, treninga, ovo ono. Imam, imam pripreme iz 96. 7. od Luisa Aragonesa u Betisu. 97. 98. od Luisa Aragonesu, kad mi je bio trener u Betisu imam to sve još dan danas čuvam, pa gledam, uspoređujem malo njegove treninge s mojim, intenzite treninga, pa isto tako Sera Ferrer, pa Eri Gerec, Pandi Breme, od svih njih i, i već onda sam znao da ću ići tim putem kad završim nogometnu karijeru. Ova priča baš dosta objašnjava o treneru Bjelici danas. A za Erika Gereca ću ti jednu priču ispričati. To je vrlo ovaj, onako... Uh, što njemu baš ne ide na čast, meni je simpatična, ja ju pričam. Te ja najviše volim. Da, da, da. Mi smo, mi smo, znači prvu sezonu kad je došao Erik, ja sam participirao pa sigurno u jedno 90% utakmica ili bodova koje smo osvojili, sa je krenuo i na kraju te sezone sam se ozlijedio. I krenuo sam u pripreme normalno, spremano odradio pripreme, prvih osam kola, ja nemam ni minute. I igramo deveto kolo u, u Stuttgartu i imamo sastanak prije, prije večere. I on završi sastanak i kaže sad svi ovi igrači koji igraju mogu izaći, a vi ovaj, koji ste na klupi, želim da ostanete još. Želim s vama još razgovarati. Ja sam bio na klupi i sad kaže on, sad želim da mi svako od vas kaže šta ga tišti, koji problem ima, šta mi želi reći, šta mi ima za reći, da mu ja odgovorim pa da sutra, koliko vas budem trebao uvesti, da budete rasterećeni, ja, da uđete ono, punim srcem i s velikom željom utakviti. Sad pita jednog, drugog, trećeg, svi oni nešto odgovaraju, nekoga pita, nekoga ni ništa ne pita, dođe do mene red. Kaže mi ja treneru, ja bih samo htio znati, ja sam prošle godine sudjelo u 90% bodova, a ovaj, evo sad osam kola nisam dobio ni jednu minutu, pa mi možete reći samo zašto. Znaš, sad on mene gleda, gleda smijulji se ono, kaže ovaj, uh, morat ću prenoći da bi morat ću prespavati noć da bi ti dao odgovor na ovo pitanje i evo ja još dan danas čekam odgovor na njegovo pitanje <laughs> <Dobro> da nije, <laughs> tako da, da nije, nije mi znao šta reći nije se. mi znao šta reći malo mi se poslije toga popravila situacija ali imao sam još jednu taj još bolja anegdota. I to je onako jedna, jedna, jedna priča dosta poučna za mlade i op općenito poučna on je mene na kraju jedne sezone smo imali svi igrači individualni razgovor sa njim i sa predsjednikom i svi smo ulazili posebno kod njih i onda bi on, oni nama govorili kakav je naš status i šta on očekuje na proljeće od nas. I ovo ovaj, je došao red na mene i sad ja uđem. Uh, tu sezonu sam onako završio, polusezonu sam završio više kao rezerva nego kao neki igrač bitan. Ušao sam dva, tri puta zadnje, zadnje dvije, tri utakmice. To je, bilo, to je bila ovaj, jesen 2003. Znači 2004. To je... 2004. je Europsko prvenstvo u Portugalu. I jesen 2003. znači malo sam igrao, imao sam čak i upalu plučatu, ali sam kraj sezone odigrao dva puta po 20 minuta. I sad imamo te razgovore sa njima i on mene ovaj, zove i kaže, znaš šta, tebi ovaj, ističe ugovor u ljeto, koliko nešto imaš, nećemo ti praviti probleme da napustiš klub sad u ovom trenutku. Mi smo zadovoljni kako se ti ponašaš, dobar si profesionalac, u radu uvijek prednjačiš. Međutim, 33 godine imaš, nećemo na tebi slagati budućnost kluba i ovaj, ukoliko imaš neku ponudu, mi ćemo ti za susret, možeš otići. U ovom trenutku si za dvije pozicije u, u centru, ovaj, u, u srednjem redu, znači za te dvije pozicije ti si trenutno na osmom mjestu, osmi si igrači. Ja kažem šefe, hvala vam na iskrenosti i svemu. Meni su supruga tada bila trudna. U prvom mjesecu je trebala roditi. Ja kažem, stvarno ne bih sad mijenjao ovaj, u ovoj situaciji. Uh, ne, bih, ne bih mijenjao, išao u neki drugi klub. Nek to sad prođe, nek se žena porodi. Ja ću biti tu do ljeta. Ako me trebate, ja ću igrati. Ako ne, igrat ću za drugu momčad. Neću vam praviti probleme nikakve. I ovaj, bit ću, ne, znači nećete samo imati nikakav problem, samo me pustite da odradim svoj ugovor do kraja. On kaže, nema nikakvih problema. Kaže, nema nikakvih problema, stvarno mi nisu nikakav pritisak ono pravili. I dva tjedna pauze. Imamo dva tjedna pauze i ja, budući da žen, žena imala visoku trudnoću, ja ostao, ostao sam u kazir slautere, i svaki dan trening dva puta. Ujutro popodne trening. I dođe prvi dan priprema, ja prvi na čelu kolone. Drugi dan priprema, ja na čelu kolone. Treći dan priprema, ja na čelu kolone. Da bi tijekom priprema od tih osam igrača, jedan bio transferiran, jednom je našao drugu poziciju momčadi. I na pripremama u Turskoj, on meni dozvoli da se ja vratim e, ženi na porod. Vratim, da se ženi vratim na pored, to mi dozvoli. I u tom periodu, ta dva dana, oni odigraju neku prijateljsku utakmicu, katastrofalno, protiv Nimberga ili nešto. I vrate se kući, ja se priključim momčadi i on trojicu još od tih osam koji su bili ispred mene, jel, svi, trojicu još potjera. I na kraju ostajemo nas trojica. Znači, polako se slaže da znači sve... Ne, trojica smo ostali. Igramo zadnju prijateljsku utakmicu i u toj prijateljskoj utakmici 20 minuta prije kraja Širjako s Forca, ako se sjećaš ovaj ono uhvati se za list i ja se zagrijao, kaže, da učeš. I baš u toj prijateljskoj utakmici namistim <kuh> ja dva gola i pobjedim u minju. I prvo kolo na projeće ja igram u prvih 11. Znači od onog osmog koji sam bio u njegovoj viziji na kraju sam startao prvo kolo uh, i to je bila prva utakmica. Cijelo to proječe sam odigrao za, za Njega su smijenili u među vremenu. Došao je uh, Kurt Jara, Austrijanac. On me stavio u svim utakmicama 90 minuta. Uh, tu me Oto Barić pozvao za reprezentaciju. Na Euro sam bio dvije, dvije i četvrte u Portugali. To je jedino natjecanje na kojem sam nastupio za hrvatsku reprezentaciju. Hoću ti reći od čovjeka koji je ležao kad je Hrvatska ulazila, kad je pršo zabio onaj gol u Ljubljani za 1-1. Ja sam ležao kod kuće pod upalom pluća. I, a za sedam mjeseci sam bio na Europskom prvenstvu, bio sam zadnja rupa na svirali u KZ Pa šta se može upornošću Tako. i kako sa radom se... i vjerom u sebe na kraju krajeva, kako izokreneš cijelu situaciju i kažem, to mi je bila kruna karijere igrat za reprezentaciju u Portugalu. Naravno. Misliš da je možda ta generacija mogla više u Portugalu? Pa šta ja znam, mi smo onako, mislim da je mogla, mislim da je bila dosta, dosta dobra generacija. Rekao bih da ovako sad iz trenerskog kuta kad to gledam, možda nam je malo previše balansa falilo unutar momča, gdje mi smo recimo utakmicu protiv Švicarske prvu 0-0 i protiv Francuske drugu 2-2 igrali u nekom sustavu 4-2-4. Znači igrali smo na desnom krilu Mornar, na ljevom krilu Olić, u sredini Šokota i prša protiv. Znači četiri špice. Dva vezna. Kovač i ja. Kovač i ti. Kovač ja dva vezna. Da. I, a ova četiri, mislim, to je bilo ono, ko na aerodromu je bilo za mene Kovača. Nako preofanzivno, a Maltene nismo šutnili na gol. Znaš, nismo šutnili na gol protiv Švicaraca, bili smo neki lagani favoriti u toj utakmici. I onda protiv Francuza smo odigrali dobru utakmicu. Iz dvije individualne greške su nam oni izjednačili mogli smo i pobijediti tu utakmicu i onda su nas Englezi zadnju utakmicu razbili. Ali mislim da je malo onak unutar momčadi, možda je to malo bilo onako defanzivnije e, zabetonirano da bi možda ta ekipa malo više mogla postići. Bilo je u svakom slučaju kvalitete. To su bili Kovači, bio je Igor Tudor, bio je, Tudar, bio je ovaj, Rapajić, bio je Rosso, bio je Šokota, Pršo, Mornar. Živković, imali smo mi stvarno Šimić, Dario Šimić. Da, da. Imali smo stvarno dobru reprezentaciju. Zato, kažem, Pletiko sam se bio izlijedio, Butina je branio. Ali bila je to dobra reprezentacija. Mladi, Babić, dolazio, Marko da, da. dolazili, Srna dolazio, Tomas, Sjepan. Onako, igrači koji su napravili značajne karijere poslije. Ajmo na trenersku karijeru. Koliko je teško bilo probiti se iz nižih liga u Austriji? Pa dobro, ja sam izabrao taj put. Ti si tamo stranac na neki način, ipak bio. Da, da, dobio sam, igrom slučaja sam dobio šansu. Znači, ja sam odrađivao svoju zadnju sezonu u FC Kjernetanu kao igrač i nakon osam kola smo imali jedan bod. I tu su smijenili trenera, jednostavno klub više nije imao novaca. Nije imao novaca da dovodi nekog trenera, ja sam već imao licencu. Da. B licencu sam imao. I, ovaj, i poslije neke utakmice koju smo izgubili 4-0, u Leobanu smo izgubili 4-0, me zove taj sportski direktor Hafi. I kaže on... Je ovaj, velik, ovaj, Huffy. Da, Hafi. Da, Hafi. Još sam s njim u kontaktu. E, kaže on, nemamo mi novaca s drugog trenera, hoćeš ti biti trener. Mi znamo, vi, ti vodiš dobro te mlade i ja bi ti htio ja bi biti trener. Ja kažem, vidi, nema nikakvih problema, ja ću to preuzeti. I, međutim mi svi imamo licencu i onda sam rekao tom Hafneru ja kažem u drugoj momči gdje je slobodan Grubor, sad u ovom trenutku trener aluminija vrlo uspješno radi u sloveniji sa, sa aluminijem ja kažem on ima licencu i on može ja ću biti šport kao neki sportski šef a on će biti kao trener ja? i onda smo to slobodno ja dosta onako zajednički vodili i, i vrlo kvalitetno radili i do, jesen, do kraja već jeseni smo po, uspjeli podići malo momčad i onda smo se u zimu povećali sa dva Čeha i sa tvojom Lenkosti. I ovo, mi smo to proljeće, mi smo to proljeće bili e, najuspješnija momčad proljeća. Tako je, znači sa 13 utakmica, 28 ili 29 bodova. Više bodova i od ove ekipe koja je ušla u prvu liju, Kafenberga tada međutim svejedno svedno smo ispali i nismo ni dobili licencu Licence tako je bila da problem. to je bio početak onda sam ostao u tom Kemptenu, pa je došao lustenal pa, pa iz lustenao sam se vratio u Wolfsberger koji je bio jedno malo mjesto u koje je pokušavalo trećoj ligi tavorilo i pokušavalo godinama ući u drugu ligu ja sam Njim došao si biti napravio jako veliki uspjeh povukao si dosta ove ekipe naše iz klagenfurta ali tako da ja sam tamo da ja sam tamo ja sam tamo ovaj, došao šest kola prije kraja jedne sezone i uveo sam ih u drugu ligu kroz prvenstvo igrali smo kvalifikacije sa Pandorfom i ušli smo u drugu ligu odmah i onda kako je to klub iz koruške gledao sam da povučem par igrača iz, iz koji su potekli iz, iz, iz tog Kjentena iz koruške Zakani, Topčagić, pa onda Dobnik. Dobnik Njega sam vratio iz Lustenao, pa sam još doveo dva, tri igrača koja sam poznavao dobro. Imao ih u, u Lustenov. I onako napravili smo dobru ekipicu s kojom smo nakon dvije godine ušli u Bundesligu. I stvarno s njima sam napravio veliki uspjeh. Evo, ove godine su igrali čak i Euroligu. Tako je. Evo, ovaj, Wolfsberger. I stvarno su, onako, su se konsolidirali u Bundesligi. Evo, još uvijek igraju u Bundesligi dosta uspješno. Austrija, beč Specija, koje je ljepše iskustvo? Specija. Austrija, Beć, osim Lige prvaka, to mi je najgore, najgore iskustvo u karijeri. Osvojao sam, mislim, osvojao sam, došao sam tamo u... U Austriju. oni su bili prvaci Austrije, njihov trener ih je napustio, otišao u Keln. Prodali su ga u Keln i doveli su mene kao mladog uspješnog trenera koji je u Wolfsbergeru napravio veliki rezultat. Nakon dva mjeseca sam uveo Austriju protiv Dinama u Ligu prvaka. Međutim, sumnje prema meni su bile od prvoga dana. Ti Austri je jednostavno takav klub koji, ja, koji um, je dosta nepovjerljiv prema trenerima bio u to vrijeme. I um, već na na, na prve poraze su reagirali već, već na neki način. Nisam ugodno osjećao u tom klubu i nisam se osjećao cijenjen u tom klubu. I to je za mene veliki problem kad osjeć, osjetim nepovjerenje od ljudi koji te vode. Ja sam ih vrlo brzo osjetio u Austriji i onda je to bilo onako dosta nelagoda za mene. Čak, čak i u Ligi prvaka u kojoj smo dosta uspješno igrali, osvojili pet vodova, nisam imao, s Grčem u želicu sam ovaj, vodio momčad, stvarno se nisam dobro osjećao. I prije ili kasnije, kad se tako osjećaš, prije ili kasnije dođe do, do, nekog kraja i ja sam na proječe već drugo kolo. Ovaj, ne riješili smo neku utakmicu kod kuće. U zadnjoj minuti smo dobili gol i tu su me ovaj, smijenili. E, kažem, nisam se, nisam se stvarno osjećao onako kako, kako sam se trebao osjećati. Poslije u Speciji mi je bilo sjajno. Godinu dana mi je bilo jako lijepo. E, I onda uvijek dođe do nekog, uvijek nekog, nekog poremećaja balansa. Nešto izgubiš ili motivaciju ili te na neki način izbace iz, iz ravnoteže zbog bilo čega u klubu. Mi smo imali u klubu godinu dana super atmosferu. Mišković iz Rijeke bio koordinator cijelog procesa i onda su, na početku druge sezone su mi dovoljili nekog čovjeka Italijana koji nije imao veze s nogometom. Da. Kogu je bio trgovac i on je trebao nešto uspostaviti u speciju, a on je sve rasturio. Prvo je energiju je rastorio, onda je ekipu i sve tako da sam ja negdje krajem 11. mjeseca sam smijenjen, a nedugo za mnom je otišao i taj čovjek. Tako da, ali mi je bilo lijepo u speci. Italija je dobra zemlja i kvaliteta života je stvarno vrhunska, tako da mi je bilo stvarno, stvarno lijepo. Zadnja stanica prije povratka u Hrvatsku, Poljska, tako? Pa da, na nagovor prijatelja mog, on me zove, kaže, evo, ovaj klub traži trenera, da li bi te to interesiralo? To mi je onako zvučalo Poljska, gdje ću u Poljsku poslije Italije. <coughs> kaže, on odi, hoćete te upoznat samo, ide na upoznavanje. I oni su me pozvali na upoznavanje. To ja, ja sam očiju kao malo bio sa Dinamom u to vrijeme. Tu je bio Cico Krančar trener i oni su igrali kvalifikacije za Ligu prvaka protiv Salzburga. I baš na dan utakmice tu u Zagrebu Dinamo, Dinamo Salzburg, koje je Salzburg vodio 1-0, pa je na kraju 1-1 završilo. Ja sam bio komentator za austrijsku televiziju. Bio sam na utakmici i poslije te utakmice sam letio za Poljsku. I kak je ta utakmica 1-1 završila, Dinamo je otišao u Salzburg sa šansama da, da prođe dalje. Na kraju je i prošao ovaj, u Ligu prvaka, pobjedio u produžecima. E, ja sam možda u Poljsku upoznao, tamo vidio da je to jedan onako puno drugačijih svijet od onoga što sam ja mislio da je Poljska. Jako sam se ugodno iznenadio jer sam vidio jednu modernu zemlju sa perfektnom infrastrukturom, stadion, 43 tisuće ljudi na stadionu, novi grad, novi, no, novi aerodrom, nova željeznička stanica, nove ceste, stvarno shopping centri, stvarno predivan grad. I vidio sam da je to stvarno jedan onako dosta visok nivo, klub vrhunski organiziran. I ovaj, kažem, nakon toga se malo taj odnos, ne odnos nego taj interes Dinama ohladio prema meni jer je Dinamo ušao u ligu prvaka i jednostavno tamo sam krenuo sa poslom i bilo mi je stvarno, ajde reći ću, moja obitelj mi je nedostavila jako. Nakon prve godine je ja, već jako teško i ono što je falilo su titule. Jasno. titule. Ja sam ih preuzao na 12. mjestu. Na kraju smo u zadnjem kolu do zadnje sekunde se borili za titulu. Izbjegla nam je treći smo završili. Finale kupa smo isto izgubili. Vrlo nesretno. I u drugoj sezoni. I prodali smo osam standardnih igrača nakon prve sezone. I onda kupimo opet nove igrače i opet borba za titulu. Ali opet nismo uspjeli. Na kraju smo ovaj, treći bili. I... To je ono što je nedostajalo u tom radu u Poljskoj, ali razvio sam puno mladih igrača, stvorio četiri, sad igraju četvorice u reprezentaciji, Bednarek, Gumni, uh, Južvijak, Kovnacki, Kenđora, pet. Pet koje sam ja praktički u Lehu ovaj, isforsirao s tim da je još jedan uh, podamnom postao reprezentativac Makušerski. Prodali smo igrača za 20 miliona eura što je za poljske odnose kao Dinamo proda za 100. Da. Tako da, puno je tu dobro. Dosta je igrača podamnom debitiralo koji, dan danas, koji danas nose, nose ekipu Leha, tri, četiri mlade igrača. Sam uveo prvu momčad, tako da je dosta tu bilo pozitivnih stvari, ali na, nažalost samo se broje titule. E, samo se titule broje i ono što si napravio, rad. atmosfera u gradu nemoguća, odnos na nemoguće dobar. Ali, znaš kako je nogometu, tri dana se sve preokrene dva poraza i... Sve se okreće jako tako. brzo, da. da. ajde, sad iz ove perspektive, <clears throat> bio si u tim ligama. Kod nas je konstantna pljuvačina po HNL-u. Pa ajde, ako izbacimo iz jednadžbe naše jadne stadione, ja bih rekao i dosta tanko suđenje u prvoj ligi, daj mi kvalitetu nogometa usporedu, kvalitetu samih igrača lige te odnose. Malo mi usporedi HNL sa polskom, sa, eto, talijanskom serije B sa prvom uh, austrijskom ligom. Pa ja bih rekao da je uh, nivo kvalitete u Hrvatskoj negdje na sličnom nivou kao u Austriji. Ja bih rekao. U Austriji se igra dosta kvaliteta nogomet. Oni u Salzburgu imaju momčat kao koja tamo ovo već zadnjih 10-15 godina uh, radi dobar posao kao što to Dinamo radi u Hrvatskoj, postoga imaju <coughs> Austriju rapid šturm. Wolfsberger sada i uvijek neko iskoči, neka ekipa, neki Altah, neki Grödig, neki ovaj, Hatberg. Uvijek neko iskoči u jednoj sezoni sa dobrim radom, tako da tamo se igra dosta dobar nogomet i u Austriji je bolja infrastruktura. Kvalitetnija, malo kvalitetnija nego tu. Talijanski nogomet jako tvrd, serija B jako tvrda. Jako tvrdo, jako, jako onako uh, nogomet na, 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 čekanje. Samo na čekanje i na, čekaš na grešku protivnika. Uh, vrlo teška liga vrlo teška je, vrlo izjednačena liga. Jako teško pobijediti utakmicu, jako puno preokreta baš zbog toga. E, Poljska liga tehničko, tehnički vjerojatno ispod nivoa HNL-a i puno. Međutim, oni što su napravili od svoje lige, da. proizvod. Popularizacija sporta, su napravili stadioni, strašno nešto. Znači, Uh, petak, subota, nedjelja se igraju utakmice. Znači, petak su dvije utakmice. Imaš kad završi ta druga utakmica, <coughs> imaš emisiju sat vremena koja se priča o te dvije utakmice. Imaš u subotu tri utakmice, najveća emisija o kojoj se priča opet sat vremena. Nedelju isto tako. Ponedeljak je onda resume ono, sva, tri, sva tri dana. Tako da, ovaj, pred, pred utakmicu, ja gledam sad ja gledam, počinje HNL, proljetna, proljetna sezona. Igraju... Ja nisam imao pojma da je bilo prvo kolo. Eto, Evo, su sad u Inter petak i... igraju Inter i ko je igrao Inter? I, uh, Istra. Tako je. Inter-Istra su igrali. Inter pobjedio. Da, Inter pobjedio 1-0. I ja sad gledam, uh, zanima me utakmica i rekao ima sad vjerojatno ima neka emisija prije da malo, novi trener u Interu pa možda će nešto reći novi igrači ovo ono. Kad vidim uključenje je dva minuta pred početak u Znači početak i to je popularizacija nogometa. Znači nismo u stanju napraviti emisiju 20 minuta ili 30 minuta sa jednim gostom, drugim gostom. Pitaš trenera ovog, trenera ovog jednog igrača, napraviš neki intervju, da napraviš to malo interesantnije tu. To je bila utakmica koja je bila važna za borbu za opstanak. Tako je. Dvije minute pred početak utakmica. Počinje, pr počinje proljetna. Pa šta radi u Njemačkoj? U Njemačkoj dva sata emisija pred prvu utakmicu, pa u isto tako. Tako je. I onda očekujemo, je. očekujemo da dolaze ljudi, na, na, da, da bude nogomet popularan, da ljudi dolaze na tribine. Mi odradimo emisiju pola sata o HNL-u i to je to. Baš tako. A kog to onda zanima? Baš tako. Pa naravno da ne zanima nikoga. Baš tako. Tako da, ja ja, sam... toliko to, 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 to ima situacija o kojima bi se moglo pričati, diskutirati. Tako je. Znači, uh, uh, ali to sve ono ofrlje ne postignut gol idemo odmah na sljedeću akciju pa iz osam kuteva Tako u poljskoj pokazuju Tako postignut je. gol dakle ja, ja sam doživio u drugoj mađarskoj ligi. U drugoj mađarskoj daš gol, ako je euro gol, to se prikaže sa valda, 720 pa ove, kamera. vidiš pa Felš, vidiš kako je neko udario, kako se namjestio. To izgleda ko svjetsko prvenstvo, a ne druga mađarska liga. Ano, pa evo sad Kondor što je gol zabio, pa to mislim. Da je da. to sad u Poljskoj ligi pao taj gol, taj bi se vrtio u Njemačkoj i Španjolskoj. Svugdje bi se vrtio na televiziju. Tako je. Ajmo malo na tvoj trenerski potpis. Ako uzmemo onako, tako bi mogli za primjer uzeti murinja s jedne strane kao nekog motivatora ultimativnog gordiolu možda kao nekog vrhunskog taktičara kako, mo, kako bi opisao svoj trenerski stil gdje si između bliže ovom bliže onom pa vidi ja kako bih ti rekao mislim da je za ovaj posao na neki način važan i, i trening i taktika i kondicija <clears throat> i motivacija da su to sve neki segmenti koji su važni, ali ja mislim da najvažnije od svega je način na koji vodiš grupu ljudi. Znači, trening, taktika, znači, meni kaže, oj, Atalanta, kako si ih, taktički si ih iznenadio, ovo, ono, ja kajam, kakva, to je veze sa taktikom. da sam igrao 8-2-0 protiv Atalante, prvu utakmicu pobjedio. Jer energija moja i momčad je bila takva, da. ali nisu imali šanse. Isto ko što u nekoj drugoj utakmici nije bila ta energija takva, zbog spleta okolnosti, ti znaš samo nogometu da nekad, nekad im, ano, svi smo tu i e, pobjedit će, zna, znaš pred utakmicu da ćeš ju dobiti bez obzira na protivnika, a nekad jednostavno ne osjećaš ništa, nikakvu energiju da bi pobijedio. Tako da za mene to vođenje, vođenje momčara, mislim da je to 70% posla. Jer ne znam koja perfektna taktika, ne znam koji je perfektni kondicijski trening ili perfektna vježba na treningu ili prilagodba na protivnika ili sustav ovaj, sustav ovaj. Ako ti ekipa nije dobra, s dobrom energijom na terenu, mislim ne, da džabe ti sve ovo ostalo. Znači mislim da je to najvažnije. Ja mislim da je to najvažnije. I to je ono gdje ja najviše u svom radu ovaj, radim na sebi i radim na momčadi. Naravno da radimo mi i kondicijske treninge, i taktičko-tehničke treninge, e, ali mislim da, je, mislim da je to segment u kojem puno trenera jako pada. Na, na tim nekim, nekim stvarima. Ja e, sad, nije nikakva kritika, ali pročitao sam danas, Toplak je poslao, moj kolega Samir Toplak, mm. čestita mu na, na novom poslu. Pročita sam njegovu izjavu, kaže, ako o, igrači ne vjeruju u opstanak, onda nećemo ni moći opstati. A ja mislim da trener prvi mora vjerovati u opstanak. Jer ako trener vjeruje u opstanak, onda će i igrači početi vjerovati. Da se svi zakače na njega. Pa naravno. Znači, je. ako trener ne prenosi to na svoje igrače, tu vjeru, to samopouzdanje, mi to možemo, onda igrači sve jedno je šta misle. Je tako? Daj, to je ne... moje mišljenje. Tako ja mislim. I zato ja gledam da sebe onako kaže, Čemu najviše Ja najviše volim računa o tome da sebe imam pod kontrolom, da sebe imam u ravnoteži, da kad izgubimo utakmicu da se što prije vratim u normalu. da, Što prije vratim u normalu, jer ja znam da je ujutro moram pred igračima biti kao da se ništa nije ni dogodilo. A to je najteži dio posla. I tu sebe držati u nekom, nekom balansu, u nekoj ravnoteži, u nekoj kontroli, to je ono što, što, što ja mislim da je najvažnije u ovom poslu. Vidiš, iz moje perspektive je uvijek najteže bilo kako kontroliraš slačionicu u kojoj 25 igrača misli da zaslužuje da igra. Daj malo to objasni. Pa vidi. E, teško mi je sad to znaš, u jednoj rečenici objasniti. To bi trebao vidjeti u svakodnevnom radu. Ja svakog igrača koji u mojoj svačionici Da li misliš da postoji situacija u kojoj možeš biti i svjesno nepravedan prema, prema igraču kojeg ne staviš da igra? Pa, ja sam prema mnogima nepravedan u očima njihovim. Ja, ja pokušavam uvijek biti logičan i pravedan. Logičan i pravedan. Naravno da, da nekad neko misli da sam nepravedan prema njemu. Svako misli od naš kakvi su igrači. Ego je jak od svakog od njih. Svako od njih misli da je najbolji. Svako od njih misli da, da može igrati. A za mene jedino mjerilo teren. I onaj koji najviše na terenu pokazuje taj, taj najviše igra. Uh, Imao sam ja jednu situaciju sa jednim uh, ocem od jednog igrača. Znaš, ne znam da ti znaš tog igrača za Kani. Nije da, on, kako Na Bio je onda u... Iz u Austrije u... bio je s nama. Da, Došao bio je sa na nama. E da, ja sam njega... Na pola da, ja bio vuko, stalno, ja sam njega onako vukao stalno. Ja sam u Wolfsberger doveo mm -hmm. i on je bio u Wolfsbergeru sa mnom tri godine. Međutim, on je onako bio jedno od igra dobro, pa tri loše, pa jedno dobro, pa četiri loše i takav je bio igrač. Old 10, ali je taj. bio, ali je bio odličan za slačionicu. Znači, za mm. slačionicu je bio perfektan. I sad, a znao je s loptom sve. Znači, on je u nogometu znao, ti njemu on sve zna. Međutim, teren mjerilo. Jednom je njegovo ta zove na razgovor. I kaže meni, on, znaš, nenade, ja mislim da ti u svojem omčadi nemaš boljeg igrača od mog Sandra. Ja kažem njemu, vidi, slažem se sa tobom, sada mi to pokaže. Znaš, nekaj, ja sam da nek mi to pokaže da je najbolji. I tu je. I tu, znaš, ja sam njemu začepio sam osam, ništa, ništa mi više. Ja kažem, nemam nikakav problem, on je najbolji kojeg ja imam, ali nek mi to pokaže. Nije bio u stanju mi to pokazati svaku utakmicu i zbog toga, ja sad igra u drugoj Austrijskoj ligi. Kako ti kažem, a bio je veliki talenat, veliki, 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 onako, s velikim nogometnim kvalitetima ali nisu nogometne kvalitete samo to što možeš s loptom nego ono što u glavi imaš i koliko si spreman i podnijeti neke situacije i nepravde na kraju krajeva i neigranje igranje uspjehe neuspjehe e koliko si jako u glavi da to podneseš toliko dalje doguraš i to taj igrač nije mogao znaš. i zato ja kažem ovaj, teren je mjerilo tko mi pokaže na terenu evo ja sam sad igračima rekao znači evo sad sam malo izmiješao ekipu imao sam nekih bolesnih ozlijeđenih ovo ono sad se svi vraćaju nemam previše utakmica teren je mjerilo tko zasluži taj će igrat i gotovo završena priča a mi smo u dinamu u prošloj sezoni i sad ove, ove prošle jeseni imali privilegiranu situaciju da je bilo puno utakmica a, tu bilo je dosta rotacije svi su dolazili do šanse Svima sam pokazao da ih poštujem, da ih cijenim. Svima sam im dao šansu da igraju. I ovaj, onda nema prevelikih nezadovoljstava. Uvijek ima malo onako, ali ništa, ništa, ništa tragično, ništa dramatično. Jasno. <kuh> e, ajde da još nešto prokomentiramo o HNL-u pa bi završio možda s tim dijelom. E, ove godine opet ste dosta suvereno u vodstvu na prvom mjestu. Šta misliš, bili cijela liga, odnosno bili i sam Dinamo imao korist od toga da, da bude zanimljivije. Da ne bude šest ili devet bodova već na polusezoni. Bili volio, bili ti kao trener Dinama volio da vas Hajduk može više stisnuti, da vas Osijek može više stisnuti, da vas Rijeka može još više stisnuti. Šta da, misliš? Vidi, ti, ti, već u Dinamu kad si, ti kad si u Dinamu, ovaj, ti imaš pritisak, bez obzira na 12 bodova prednosti, ti imaš pritisak da sljedeću utakmicu moraš dobiti. Znači, to već moje igrače tjera, ali... Uh, Sigurno da bi, da, da bi meni kao treneru olakšalo više posao, situacija ne da mi imamo 12 bodova manje, nego da, bi neko, da neko od ovih drugih klubova ima isti broj bodova kao mi. Time bi nas tjerao još više na rad. Znači ja ne mogu sebi dopustiti u Dinamu da imam 12 bodova manje nego sada. Pa da budem isto kao Hajduk, znači sa 41 bodom, ja to sebi ne mogu dopustiti. Ali moram biti na 53 ali sigurno da bi nama bilo, meni kao treneru, puno lakše voditi momčad i motivirati momčad kad igra pred 2000 ljudi ili 1500 i dolazi neka momčad tu i znaš da ti puše neko za vratom koji ima dva boda manje ili tri boda manje, znaš da moraš pobijet, i Onda ta motivacija, što kaže, e, zasitili se, pa mislim, pa, pa norm, i da su se zasitili, pa ne bi bilo čudno. Ne bi bilo čudno. Jako je teško održavati nivo koncentracije i nivo fokusa na ovom, nivou, na ovom nivou na kojem smo mi održali i prošle godine, a siguran sam da ćemo i ove godine do kraja biti ovaj, fokusirani, da ćemo e, osvojiti prvenstvo i da ćemo i čak ovu našu prednost još povećati. Siguran sam u to. Moram te još nešto pitati što vjerujem da veliki dio gledatelja će zanimati o odnosu Mamića. Vjerujem da to pitaju te i mediji, onako nekako polu pitanja neka i mislim da je teško tu i prodjeti sad u, u, u src cijele te priče. Da reci mi onako kolika je tvoja autonomija u klubu u odnosu na, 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 zdravka Mamića koji nije u Hrvatskoj pojačanja, na koji način se to rješava. Da li imaš autonomiju pri dovođenju igrača? Dobro, mi se dogovoramo oko svega, ali ne Zdravko Mamić i ja, nego ima tu još dosta ljudi. Ima tu Marijan Vlak koji je sportski direktor, mm -hmm. ima tu Zoran je tu, tu je Marko Vukelić koji, koji radi u klubu. Znači nas ima tu 5-6 koji cijelo vrijeme gledamo igrače, pratimo igrače i onda dovedemo igrača za kojeg možemo, koji kvalitetom, a isto tako financijski klub može podnijeti uh, ovaj trošak tog igrača. Tako da tu je onako raspoređena odgovornost, bi rekao, između, između, nas. Što se tiče autonomije oko, oko, oko momčadi, oko prvih 11, oko 18, tu je 100%. Znači, ja nemam tu stvarno imam no, izuzetno korektnu suradnju sa, sa zdravku. Na kraju krajeva on me doveo, on je za mene onako bio u, u Poljskoj dok sam bio tri puta me zvao da dođem u Dinamo i inzistirao uvijek na mom dolasku. Na kraju se taj dolazak i dogodio i u ovo svo vrijeme od 21 mjesec imam njegovu veliku podršku, kao i od svih ljudi unutar kluba. Stvarno ne mogu, ne mogu reći, uvijek se pita za zdravka e, mamića, ali kažem, tu je puno ljudi u klubu koji rade, tu je jedna uprava, koja isto stoji iza mene i moje odluke sve ovo, na neki način ne podržala tako da ja se osjećam jako dobro u Dinamo i stvarno nemam ni minimalni i, i reći ti još jednu stvar malo sam ljudi malo sam ljudi stvarno u, u tim, na tim rukovodećim funkcijama u nogometu sreo kao trener koji razumiju nogomet kao zdravko malo ih razumije. od, od mojih početaka ti predsjednici koje sam imao u klubovima pa skoro niko ništa nije razumio. On dosta razumije nogomet. On, on gleda nogomet ovaj, po cijeli dan, analizira, analizira ligu i, i puno razumije jako. Jako puno razumije. Mora biti malo lakše što sad nema priliku da upadne ponekad u slačivonice, da preuzme glavnu riječ. Pa dobro, ja ne znam o to tome ništa, jer nisam meni <laughs> dok je bio tu tih mjesec dana nije nikad ušao. Mislim, dio utakmice sam vodio <clears throat> kada je bio tu. E sad, kako je to bilo prije ne mogu to bi mogli moji prethodnici o tome pričati ajmo završiti s jednim pitanjem koje me zanima zanima me tvoje mišljenje moram priznati da nisam nigdje pročitao da si se očitovao o tome e, brisanje tvog morala u osijeku sam, ja rekao sam ja ovaj, kad sam potpisao za dinamo pa su me pitali za to ja sam rekao da taj čin ovaj, brisanja brisanja mene kao legende kluba neće promijeniti ništa ovaj, u moje ljubavi prema gradu u Osijeku, ja nk Osijeku, ja sam e, djete Osijeka, rodio sam se u Osijeku i ti vjerojatno koji su me tamo prekrižili, precrtali, e, nisu nikad čuli za Slavonku, nisu nikad čuli za Željezničar, nisu nikad čuli za elektro, nisu čuli nikad za Zanatliju. To su sve Osječki klubovi, rukometni, košarkaški odboj, braću Dogan i tako dalje, tako To su sve bili sportaši za koje sam ja navio kod djete. Ja sam bio odgojen kao lokal, lokal, lokal patriot, odgojen da volim Osijek, da navijam za osječke klubove i kao igrač e, sam dao svoj maksimum za Osijek. Nekome je proglasio legendom, stavio mural, ja to nisam ni tražio, niti jednostavno sa svojim odnosom prema NK Osijeku i prema Osijeku ovaj, neko je mislio da sam ja zaslužio. To je čin pojedinca ili grupe, grupe ljudi koji, koji jednostavno ja ne opravdavam ne zato što sam to ja da je to bio ne znam špehar ili da je to bio grnje ili da je bio to aljoša vojnović ja to ne bih svejedno opravdavao tako da ali dobro frustracija je izbila na vidjelo zbog, zbog toga što sam došao u Hrvat, najbolji hrvatski najveći hrvatski klub tako da ne razumijem to ali s jedne strane, s druge strane, frustrirajući čin pojedinca, ili kažem, dvojice, trojice. Do kraja života ću voliti Osijek i NK Osijek i bitna i jače NK To neće promijeniti jedan pojedinac ili... Uh, mislim da je puno važniji onaj mural uh, koji su ljudi živjeli one 2000. godine, one emocije i ona sjećanja, još uvijek se sjećaju te jeseni. Tako da je to najveći mural. Ne treba meni slika ni na kakvom zidu, ono je bio najveći mural, ko što mi je sad mural u Dinamu da te ljudi pozdravljaju, da te cijene, da, te, da ti čestitaju, da ti kažu vratili ste emociju prema Dinamu u zagreb. To je najveći mural, pa ne treba mi nikakva slika na zidu, šta će mi to? Ostavit ćemo na tom, zahvaljujem ti se na gostovanju. Mislim Hvala da je tebi bilo još jednom što si me pozvao. Sasvim solidno s obzirom na moje voditeljske dobar, dobar si bio, dobar <laughs> si Hvala ti lijepo na tom, dragi gledatelji. Evo, to je to za prvu emisiju Nadam se da smo vam ponudili nešto. E, Odmah da se nekako, neću reći opravdam, ali da vas uvedem u proces razmišljanja kod dovođenja gostiju. Ovisi će puno o tome koga poznam, s kim sam bio dobar u karijeri, s kim ću se potencijalno osjećati i, i ugodno u studiju. Tako da vidit ćemo, pokušat ćemo miksat da nekako sve naše regije budu zastupljene, da, da ne njorgate puno u komentarima kako smo doveli Dinamovca, nema nikoga iz Osijeka ili Hajduka ili Rijeke. Pokušat ćemo to miksa zaista da, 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 da budu svi zastupljeni, ali opet prioritet će u cijeloj toj priči biti da dovedemo zanimljivog sugovornika u kojem ja ne moram puno raditi ovog posla, jer to još li očito nije to, a gdje će, gdje će najteži dio posla iznet, iznet gost. Toliko od nas za danas, gledajte nas i sljedeći tjedan, ili možda onaj tjedan, nisam siguran. Doviđenja svima.